Proteklog je petka u kongresnoj dvorani hotela Sol Melia Coralu u Umagu održana glavna skupština Istarske kreditne banke na kojoj su usvojene sve odluke po predloženim točkama dnevnog reda. Zaključeno je kako je 2018. godina bila vrlo uspješna. Bilanca banke krajem godine iznosila je preko 3,5 milijarde kuna, čime IKB po veličini od 21 banke u Hrvatskoj zauzima 9. mjesto. Radi se o porastu od 4,9% u odnosu na prethodnu godinu, dok je kod bankarskog sektora taj porast iznosio 4,4%. Nastojimo da taj trend ide prema gore, s time da uvijek moramo voditi računa o tri faktora. Jedan faktor da budu klijenti zadovoljni, znači sa uslugom i partnerskim odnosom, da budu isto tako dioničari zadovoljni kroz poslovanje i zaposlenici normalno kroz svoj rad i nagradu koju dobije za taj rad. Iako će tekuća godina zasigurno donijeti mnogo izazova u poslovanju, u prvom se tromjesečju već bilježi pozitivan trend kretanja. Ukupna bilanca u odnosu na 31. ožujka prošle godine porasla je za 6,4%, a ostvarena bruto dobit za prvo tromjesečje iznosi za 62% više od istog razdoblja 2018. godine. Moram reći da su rezultati plod jednog dobrog temelja ili fundamenta banke i da je sigurno tih 60 godina koje je utkano u život ove banke, dužan sam zahvaliti svim onima koji su učestvovali u stvaranju banke, a normalno i aktualnim ekipama koje nastavljaju taj pozitivan trend i trend ozbiljnosti i profesionalnosti. Povećanjem kreditnog portfelja i daljnom naplatom dospjelih potraživanja uz racionalno troškovno poslovanje očekuje se i uspješna 2019. godina. Zaključeno je na glavnoj skupštini Istarske kreditne banke.